Gospođo predsjedavajuća, poštovani gospodine povjereniče, pravo je pitanje samo jedno. Da li stojimo ispred novog građanskog rata? Da li stojimo između mogućnosti da se kaos koji već postoji u Burundiju prelije i na druge države? To su prava pitanja koja si moramo postaviti i uz još jedno ključno pitanje. Koji su naši mehanizmi? Što mi možemo napraviti da bismo zaista spriječili mogući novi građanski rat u Burundiju i prelijevanje čitavog tog sukoba koji se očito već događa na druge zemlje, na druge susjedne zemlje koje će također uskoro imati izbore. Naravno da bi mi trebali sve učiniti da sadašnji predsjednik više ne kandidira i da na taj način otvori mogućnost povratka Burundija i na taj način utječe pozitivno i na odnose u drugim zemljama, u susjednim zemljama Burundija. Mislim da je to jedini način, ako ne uspijemo o tome, imat ćemo lako moguće ne samo kaos, nego novi građanski rat.